Advent. Vreme na iščekuvanje. Braće i sestre, kako nas Gospodin baš jutros poziva, to želimo i činiti. Želimo ostati u razmišljanju nad ovom riječju, kako bi uistinu mogli graditi ovaj svoj život na jednoj čvrstoj stijeni. Bilo bi dobro, samo kad bi imali više ljubavi za Božju riječ, kad bi kroz ovo vrijeme dočaša mogli u svome danu pronaći po jedan odlomak, otvoriti iz Evanđelja i ostati u meditaciji nad ovim tekstom, dopustiti da nam Bog govori, jer Bog silno mi želi govoriti. Ima jednu veliku ljubav da mi nešto kaže. Zato smo tu. Evo zato dolazimo na mise zornice kako bi čuli Gospodina. A Bog želi govoriti svakome od nas. Jutros prorok Izaija kaže: u onaj dan pjevat će se ova pjesma, tvrd grad mi imamo. Prorok misli na duhovni Jeruzalem, misli na hram. Evo, tvrd grad je jedan znak jedne sigurnosti, nepropadljivosti. Kao i svaki Izraelac, i on je volio hram u Jeruzalemu. Tamo je dobio proročki poziv, tamo je ga Bog pozvao. Ali evo, nasuprot Jeruzalema je i Babilon, grad Božeg protivnika. Od ta dva grada bit će u jednoj trajnoj napetosti, sukobu, ne u materijalnom, već u duhovnom smislu. Dok je čovjek i njegovog boravka na zemlji, uvijek će biti te napetosti između dobra i zla. Zato imamo crkvu koja nam dolazi u pomoć, koja nam pruža ruku, koja nas nosi, koja nas rađa za nebo, koja je jedina kadra sposobna u ovom svijetu meni i tebi otvoriti nebo, da možemo vidjeti vječnost svojim srcem, iskusiti Božju blizinu i živjeti za to nebo. Evo, opredijeli se za dobro svaki dan. Sigurno da je jedna borba i nije lako, ali evo i ove mise zornice žele nas na neki način trgnuti iz naše uspavanosti, iz naše svakodnevnice, naše učmanosti, da možemo biti, evo, ljudi nade. Zato prorok kaže: otvorite vrata. Evo, otvoriti vrata znači primiti nekoga, ugostiti ga, udomiti ga. A kroz ovo vrijeme želimo otvoriti vrata svoga srca za Gospodina, kako bi on bio u meni i ja u njemu, kako bi on govorio u dubini moga bića, kako bi se njegovo milosrđe slavilo u dubini mene, u dubini moga bića. Evo, baš danas se crkva spominje svetoga Franje Ksaverskog. On je otvorio vrata svoga srca, još kao dječak Gospodinu. Nakon što je završio i postigao doktorat na Sorboni u Parizu, upoznaje svetoga Ignacija, utemeljitelja družbe Isusove. I on je jedan od prvih drugova svetoga Ignacija, da je bio poslan kao misionar Isusovac u Indiju. Što u Indiji, što u Japanu, se ukupno proveo negdje oko 10 godina. Širio je vjeru, donosio Krista,
naveliko je krštavao i katekizirao. U Japanu je udario temelje crkve. Želja mu je bila ići u Kinu, koju tada bilo jako teško ući. I baš nekako pred obalom Kine, na jednom otoku, razborio se dupale pluća i tamo je umro. Predao je dušu svome stvoritelju. Baš evo ovog dana nekako, baš ujutro, tamo u 16. stoljeću. Kažu, predaja crkve kaže da ga resila velika revnost za Boga, za spasenje duša. Mnogo je krštavao, uvijek bi žalio što je manjak misionara u Indiji i Japanu. Jer nema ko, kaže, ovu djecu učiti molitve. Kaže da bi cijeli dan proveo s njima i umivao ih vodom, na taj način bi ih krstio. Ali uvijek je žalio što je mal broj misionara. Evo njegova pisma su poticajna, puna žara jer ima Božeg duha. Kažu da nakon 20 godina njegove smrti u Japanu Isusovci su djelovali, došli nakon njega, da su po njegovom zagovoru postizali mnoga obraćanja, bili su svjedoci da i on zagovara iz neba, što je poslanje jednoga sveca biti nama pomoć. I tamo 1580. godine već tada su imali oko 200 crkava u Japanu, oko 200.000 vjernika, katolički vjeroispovijedi. Evo sve su to plodovi jednog darivanja, ali prije svega otvoriti vrata svoga srca, kako bi se Bog uprisutnio u mome životu, kako bi u meni pobjedilo njegovo dobro, njegova ljubav. Amen. Veni, veni, Emmanuel, captivum solve Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei filio. Gaude, gaude, Emmanuel, nascetur prote Israel. Veni, veni, Orient, solare nos adveniens, noctis de pelle nebulas, dirasque noctis tenebras. Gaude, gaude, Emmanuel, nascetur prote Israel. Veni, veni, Rex Gentium, veni, Redemptor omnium, ut salvas tuos famulos, peccatis ibi conscios. Gaude, gaude, Emmanuel, nascetur prote Israel.
Dakle, počeli smo malo razmatrati vezano uz adventski vijenac, iako sam rekao nekakve generalne stvari, odnosno ono što je zapravo najbitnije, htio bih ipak malo detaljnije obrazložiti što, kada i kako se započeo koristiti adventski vijenac. Dakle, u antičko doba je vijenac bio simbol pobjede. Sjetimo se samo careva koji su na svojim glavama nosili, dakle, te vijence. I adventski je vijenac tako simbol borbe čovjeka kršćanina protiv životnog mraka. Ta je borba puna nade jer ukrašeni adventski vijenac označava pobjedu Krista Gospodina, označava Isusov križ i njegovo uskrsnuće. Ideja adventskog vijenca izvorno je nastala u vrijeme došašća, odnosno u vrijeme adventa. I prvi adventski vijenac na svijetu pojavio se 1838. godine u domu za siromašnu djecu Das Rauchehaus, odnosno trošna kuća u Hamburgu. Tada je mladi evangelički pastor i odgojitelj Johann Heinrich Wichern okupio siročad sa ulice te im u jednoj staroj i trošnoj kući ponudio novi dom. U svome dnevniku zabilježio je da se u došašću 1838. godine, želeći pronaći način da svojim štićenicima došašće učini što ljepšim, dosjetio da od prvoga dana prosinca svakim danom za vrijeme molitve upale jednu svijeću. Tako je otac Wichern stavljao svijeće na veliki drveni vijenac koji bi na Božji zasjao poput velikog svjetlosnog kruga s 24 svijeće, 20 malih crvenih svijeća za svaki dan u tjednu i 4 velike bijele svijeće za svaku nedjelju. Svake godine u došašću obavljali su ovaj kratki obred. Oko 1851. godine Wichernovi su štićenici drveni vijenac počeli ukrašavati zimzelenim grančicama, a s vremenom se umjesto drvenoga počeo plesti vijenac od zimzelenoga granja. Taj se običaj tako proširio po evangeličkim obiteljima u Njemačkoj, a zatim i u susjedne prekooceanske zemlje. Krajem 19. stoljeća prešlo se na samo 4 svijeće za 4 nedjelje došašća. Tako plete se od zimzelenih grančica, dakle vijenac, ali tako da on nema niti početka ni kraja, što označuje vječnost. Bor i božikovina u vijencu simboliziraju besmrtnost. Lovor označava pobjedu nad grijehom i padnjom, a cedar snagu i izlječenje od svih bolesti. Lišće božikovine podsjeća na vijenac od trnja, sukladno engleskom vjerovanju da je Kristov vijenac od trnja bio načinjen upravo od bodljikavog lišća ove zimzelene biljke. Često je u njemu i grančica ružmarina, jer ova je biljka prema legendi čuvala djevicu Mariju na njenom putu u Egipat. Čine ga dakle dva temeljna simbola, krug i svijeće, odnosno svjetlo. U vijenac se umeću 4 svijeće koje označavaju 4 razdjelnice u ljudskoj povijesti, a to su stvaranje, utjelovljenje, otkupljenje i svršetak. Prve adventske nedjelje pali se prva svijeća i tako redom pa do Božića gore sve 4. Svjetlo svijeća označava dolazeće svjetlo Isusa Krista, svjetla ovoga svijeta. Adventske svijeće koje su izvorno crvene i bijele boje upućuju na Isusovu žrtvu i pobjedu. Prema dugoj tradiciji na vijenac su se stavljale 3 ljubičaste svijeće, znak pokore i obraćanja kao pripreme Isusova konačnoga dolaska i jedna ružičasta svijeća koja se palila kao izraz radosti zbog Isusova rođenja. Prema jednoj tradiciji prva svijeća nazvana je prorokova svijeća, druga betlehemska, treća pastirska, a posljednja svijeća anđela. Postupno paljenje ovih svijeća znak je približavanja Božića. Tako vidimo i ono što sam govorio na početku, da su proroci već očekivali dolazak Krista Gospodina. Onda se to svjetlo, Krist Gospodin, rodio u Betlehem. Odmah su njemu došli i pohitali pastiri, zato se i treća svijeća zove pastirska svijeća, a posljednja se zove svijeća anđela, zato što su Kristu u Betlehemu pjevali anđeli. Slava Bogu na visini,
a na zemlji mir ljudima dobre volje. Čitamo iz meditacije Andreje Švarc iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. Iskorak u avanturu. Nedavno me prijatelj upozorio na sličnost njemačke riječi advent i engleske riječi adventure, koja znači abentoja, avanturu, pustolovinu. Ne znam je li doista riječ o istom korijenu iz kojega su u stanovito vrijeme nastale te dvije izvedenice, ali me ta usporedba neobično iznenadila. Temeljitijim promišljanjem o adventu i avanturi dolazim do zaključnog pitanja. Zašto ne bismo govorili o avanturi adventa, odnosno došašća? Avantura. Po tom riječju podrazumijevam iskorak, smjelost, hrabrost. Podrazumijevam trenutak kad se netko izdvoji, napusti sve poznato i povjereno, te krene na put u nepoznato. Kad se poduzima neka radnja, čiji je ishod nepoznat, kad se ne sjedi samo kraj tople peći obložene keramičkim pločicama, već se u čovjeku nešto pokreće, nešto se događa. Katkada može to biti vrlo opasno. Možda upravo u tome leži sva neponovljiva draž avanture, sav njen zanos. Došašće je poziv na život. Isus je utjelovljeni Božji poziv. On se pridružio ljudima da zajedno s njima krene novim putem. Putem čiji se krajnji cilj tek naslućuje. Tko se tom pozivu odazove, tko je spreman krenuti novim putem, taj zna da se nešto događa. Taj u sebi nešto osjeća. To nije uvijek bezopasno. Odazivajući se pozivu na život, čovjek preuzima na sebe rizik, ranjavanja i zabluda. Rastaje se od uhodana načina življenja i prepušta se novome. Ponekad ga početna hrabrost može napustiti, te će opet biti preplavljen reklamama i bogatom ponudom dražesnih sitnica. Osjetit će dvostruko usamljenost i utoliko više se radovati susretu s ljudima. Smijeh i plač, hrabrost i strah, pouzdanje i napuštenost, žalost i ples, pratit će ga na tom putu. Ponekad put neće biti jednostavan i vjerojatno će prije ili kasnije postaviti sebi pitanje zašto se uopće podao na taj put.
Čitao Antun Matošević. Advent. Vreme neiščakuvanja.